Za ulaganje u tov svinja osigurano je 200 milijuna kuna kojima je planirano povećati kapacitet za više od 30.000 tovljenika. Za izgradnju, rekonstrukciju i opremanje objekata za životinje s izmuzištem u sektoru mliječnog govedarstva osigurano je 150 milijuna. Za stočarski sektor osigurano je i 67 milijuna kuna za zbrinjavanje, rukovanje i korištenje stajskog gnojiva. Također osigurana su sredstva za strateški značajne ulaganje u skladišne kapacitete za žitarice i uljarice u iznosu od 250 milijuna kuna, za investicije u osnovnu infrastrukturu javnog navodnjavanja 150 milijuna kuna, te za sjemensku i rasadničarsku proizvodnju 70 milijuna kuna. Za ulaganje u korištenje obnovljivih izvora energije osigurana su sredstva iz instrumenta Europske unije za oporavak u iznosu većem od 141 milijun kuna. Spomenuti natječaji su posebno važni u svjetlu tržišnih poremećaja izazvanih rastom cijena poljoprivrednih inputa, rata u Ukrajini i sankcija Rusiji, a koji mogu dodatno ojačati prehrambenu sigurnost Hrvatske. Kako bi se osigurao nastavak i održivost poljoprivredne proizvodnje, bilo je važno pomoći potresom pogođenim poljoprivrednicima na Banovini, za koje su kreirana 3 ubrzana natječaja mjere 5, pri čemu je posljednji u tijeku vrijedan 100 milijuna kuna. Uz to otvoren je natječaj vrijedan 20 milijuna kuna za obnovu poljoprivrednog potencijala narušenog elementarnim i prirodnim nepogodama koje ne uključuju potres. Dodatno, u svrhu povećanja učinkovitosti u predindustrijskoj preradi drva otvoren je natječaj vrijedan 147 milijuna kuna za potporu lokalnim akcijskim grupama, 3 natječaja ukupne vrijednosti veće od 23 milijuna kuna. Kao i natječaj vrijedan 3 milijuna kuna uz pomoć kojeg će se poljoprivrednicima pružiti potpora za sudjelovanje u sustavima kvalitete. Otvoren je natječaj za mjeru koja se odnosi na očuvanje, održivo korištenje i razvoj genetskih izvora u poljoprivredi u cilju očuvanja genetskih resursa i očuvanja tradicionalnih biljnih i životinjskih vrsta koje su u opasnosti od izumiranja, za što su osigurana sredstva u iznosu od 10 milijuna kuna.